Hrast Lužnjak, koji prema saznanjima ima više od 200 godina, odlazi na liječenje. Ugrožena i bolesna stabla imaju svoje doktore, u ovom slučaju Gorana Huljinića i Andriju Majića, ponebolje hrvatske arboriste. Evo sad su se osušili neki veći dijelovi krošnje, provest ćemo na njemu ispitivanje njegovog zdravstvenog stanja, znači prvo radimo vizualnu prosudbu, tu smo uočili te neke simptome sušenja, vidjeli smo neku truležu, krošnje, pukotine, šupljine, sada je na tome da s instrumentom ispitamo, znači, koliko je preostalo zdrave stjenke. A riječ je o rezistografu, instrumentu za dijagnozu zdravstvenog stanja stabla. Kada se utvrdi kompletno stanje, arboristi će nastojati održati volumen krošnje i rezanje svesti na minimum. Radimo na revitalizaciji hrasta lužnjaka koji potječe iz generalskog vrta. Jednog velikog vrta koji je na jednoj velikoj površini, danas izgrađenoj, grada Osijeka bio. Ostale su nam samo evo par živih sudionika, kako je recimo Tisa tu u blizini nas ispred Filozofskog fakulteta i evo ovaj hrast lužnjak. Kako će izgledati liječenje ovog dugovječnog zelenog diva još je teško reći. Potrajat će sigurno 2 godine. Grad Osijek, znači, s gradonačelnikom grada Osijeka je izuzetno ponosan na svoje zelene oaze, svoje parkove i sva naša stabla. Stabla su isto stanovnici našeg grada i grad Osijek, znači, s gradonačelnikom vodi brigu o svim stanovnicima, pa tako i o našim stablima. Generalski vrt u kojem je i posađen ovaj hrast nastao je još u 18. stoljeću, a prostirao se na čak 7 hektara sve do Radićeve ulice. Kakve priče krije hrast lužnjak, nažalost, ne možemo otkriti. No, zahvaljujući ukazanoj mu brizi, čini se da će i u budućnosti nastaviti tajiti osječke priče.